Pozdrav, ekipa Hajduka Split. Danas imamo bombastičnu vijest koja trese zakulisne igre našeg voljenog kluba. Nećete vjerovati što je bivši sportski direktor Mindaugas Nikoličius otkrio o upravljanju Hajdukom. Otvorio je dušu i ispričao sve. Ali prije nego što vam ispričam ove šokantne detalje, ostavite like, pretplatite se na kanal i uključite zvono kako ne biste propustili nijednu novost o našem Hajduku Split. Idemo! Nakon 3,5 godine na čelu sportskog segmenta Hajduka, Nikoličius je odlučio ispričati sve što se događalo iza kulisa. Priznao je da, unatoč osvojenim trofejima, poput dvije kupa i dolasku velikih imena, bilo je mnogo unutarnjih problema. I pogodite što? Otkrio je da su stalne promjene trenera i nedisciplina u slačionici bili veliki prepreke uspjehu tima. Nikoličius je istaknuo da je pritisak za postizanjem trenutnih rezultata doveo do tih čestih promjena. On sam se krivio što nije uspio zadržati trenera na duže vrijeme, što bi omogućilo konzistentniji i obećavajući rad. Rekao je da su s stabilnim trenerom mogli bolje raditi na selekciji igrača, promicanju juniora i održavanju skladnijeg okruženja. I tu nije kraj. Također je spomenuo da sustav hrvatskog nogometa, kojim dominira Dinamo Zagreb, čini osvajanje naslova još težim. U 19 godina Dinamo je izgubio samo jedno prvenstvo, stvarajući sustav pobjede koji je teško nadmašiti. Prema Nikoličiusu, za pobjedu u Hrvatskoj treba biti superioran i dominirati u svim aspektima, jer nema puno prostora za greške. A znate onaj ključni meč protiv Rijeke? Nikoličius je priznao da je to bila prekretnica za sezonu. Hajduk je bio na vrhu tablice, ali je nakon toga izgubio teren i nije uspio zadržati poziciju do kraja. On je izjavio da su svaki meč, svaki gol i svaki bod ključni kada se bori za naslov i da je bilo mnogo važnih faktora koji su utjecali na rezultat. Osim toga, Nikoličius je govorio o nedostatku sreće s ozljedama i kako je to utjecalo na performanse tima. Mnoge ozljede ometale su sastavljanje idealne momčadi, ugrožavajući šanse za pobjedu u ključnim trenucima. Rekao je da je bilo nenormalno puno ozljeda, od najlakših do najtežih, što je otežavalo odabir momčadi za utakmice. Nikoličius je također govorio o pritisku i nestrpljivom okruženju koje želi trenutne rezultate. Rekao je da je taj pritisak doveo do prenagljenih odluka, poput promjena trenera, u nadi da će donijeti impuls timu. Priznao je da nisu uvijek krivi ni upravitelji ni treneri za neuspjeh, nego da postoji kolektivna odgovornost. A ako mislite da je govorio samo o problemima, varate se. Nikoličius je također istaknuo da Hajduk ima solidnu bazu kvalitetnih igrača koji, uz nekoliko korekcija i pravog trenera, mogu konkurirati za naslov u sljedećoj sezoni. Rekao je da ima 8 ili 9 izvrsnih igrača spremnih za prvu postavu i uz pravilan odabir ova momčad može biti vrlo konkurentna. Na kraju, istaknuo je važnost navijača i vezu koju je uvijek imao s njima. Nikoličius je rekao da su navijači najveća vrijednost kluba, donoseći pozitivnu, a ponekad i negativnu energiju, ali uvijek čineći Hajduk posebnim klubom. I što mislite o ovim bombastičnim otkrićima? Slažete li se s Nikoličiusom ili mislite da se pokušava opravdati? Ostavite svoj komentar ispod i sudjelujte u raspravi. I ne zaboravite, za više ekskluzivnih i kontroverznih vijesti o našem Hajduku Split, pretplatite se na kanal i uključite zvono kako ne biste propustili ništa. Do sljedećeg puta, ekipa!